Pozdrav, ovdje je Spektrum Matija i danas pred nama ima ovaj predivni crni Renault Clio iz 2019. godine sa limited edition opremom. Unutra nam se nalazi 1.5 dizelski motor sa 55 kW snage. Od opreme bih vam istaknuo ove lijepe alufelge. Imamo stražna stakla koja su tonirana. I napred imamo prednje maglenke. Auto smo isto tako prošli s uređenjem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u poničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Sad ću vam pokazati koliko je prostran prtljažnik za jednog malog hatchbacka. Kao što vidite, imamo dovoljno prostora. Ovdje ispod nam se nalazi rezervni kotač pune dimenzije. Naravno, stražnja klupa je preklopna. Dobimo sve u jednoj ravnini. Kao što možete vidjeti, auto je u odličnom stanju, nema nikakvih oštećenja, niti tragova udubina od tuča. Sad ću vam ga pokrenuti da vidite kako radi. Auto smo isto tako prošli s uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu. Auto za svoje gošće ima jako malo kilometra, evo kao što vidite 124.400 km. Ovdje nam se namješta tempomat, a ovdje se aktivira tempomat. Ovdje imamo navigaciju, isto tako i dodirni ekran. I naravno imamo i handsfree. Ovdje imamo dodatni USB priključak, imamo klima uređaj. I prednje podizače se... Prednji prozirač prozora su na struju, isto tako i vanjska ogledala su na struju. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi gdje ga možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao neinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!